Maljevci, opštini koja je najviše stradala u poplavama u federalnom dijelu Posavine, novoizabrani načelnik je i službeno preuzeo dužnost. Njegovi prioriteti su saniranje posljedica poplava i zaustavljanje iseljavanja. Nakon odlaska Željke Josića, Mario Jurkić je obnašao dužnost VD načelnika, a na minulim vanrednim izborima je izabran za novog načelnika Domaljevca i dobro je upoznat sa stanjem. Treba odmah zasukat rukave i raditi ono što je rađeno i čitave protekle godine. Nakon stradanja u općinu je zadesio najžešći val iseljavanja, tako da je prioritet bio kako zadržati u prvom redu mlade i školovane kadrove. Jedini način je bio da privuku što više projekata kroz koje su neke uposlili na određeno, a neke i na neodređeno. Kroz udruge i projekte pokušavamo naći trajnije zaposlenje i opstanak u općini Domaljevac. Mladi su okosnica naše ekološke udruge Sunce, koji kroz različite projekte doprinose povećanju svijesti cjelokupnog stanovništva. Najteže posljedice stradanja trpe najslabiji, a to su stari i bolesni, pa su u Domaljevcu otvorili dom za humano starenje u kojem proširuju prostorije i sadržaje. Kroz otvaranje ovog centra za zdravo starenje pokušavamo na svaki mogući način olakšati njihovu tu treću životnu dob, dakle kroz zajedničko druženje, zdravstvenu njegu. Samo da se više nikad ne ponovi minula godina i da je što više uspješnih projekata i odgovornosti kako bi ova najmlađa i najmanja općina umjesto primjera stradanja i iseljavanja postala primjer preporoda.